Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Treba se odmoriti u nastupajućim toplim ljetnim danima, no ne mogu si svi to priuštiti. Ipak, psiholozi i drugi znanstvenici često nas bombardiraju kako za većinu ljudi ljeto donosi psihološke prednosti, jer po njima većina ljudi za mentalno zdravlje ima koristi od ljeta, topline i svjetlosti. Nesvjesno ili svjesno većina ljudi ljeti skraćuje radno vrijeme, a odlasci vikendom na posao ili rad vikendom u ljetnim mjesecima postaju prava rijetkost, osim ako radite neki sezonski posao. Ljeti napokon imamo zasluženi odmor koji je ključan za mentalnu i fizičku dobrobit. S druge strane imamo i više slobodnog vremena koje možemo provoditi s obitelji i prijateljima. I dok svejedno imamo neka ograničenja, mnogo smo opušteniji, što je također ključno za psihičko zdravlje. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Sigurno ima mnogih koji se ovo doba godine puno druže, ali nažalost primjećujem i nešto drugo. Vremena se mijenjaju, odrasli koji rade često ni ljeti nemaju vremena za odmor i druženje, a ako se spremaju na godišnji odmor, većina ih prije početka odmora na radnom mjestu treba obaviti i više posla. Na kraju na godišnji idu iscrpljeni i možda više nemaju volje ni za druženje. Ljeto je, pokreni se, naslov je tjednog komentara Hrvatskog glasnika. U Sambotelu je održana redovna skupština Hrvatske državne samouprave. Sjednici je nazočilo 17 od 31 zastupnika, a na dnevnom redu je bilo 16 točaka. Između ostalog usvojen je rebalans preračuna Hrvatske državne samouprave, ureda i institucija za 2024. godinu s jednakim prihodima i rashodima od 3 milijarde 979 milijuna 512 forinti. 5. državni dječji folklorni festival održan je u Serdahelu. Na njemu su djeca iz Salante, Santova, Kerestura, Mlinaraca, Serdahela i Sumartona predstavila dio hrvatske kulture. Festival je 5. put organizirala Hrvatska državna samouprava u suradnji s Hrvatskim kulturno-prosvjetnim zavodom Stipan Blažetin radi njegovanja folklornog bogatstva Hrvata u Mađarskoj u krugu mladih. Pišemo o Tijelovu i svečanom ophodu u Santovu, o prvom gastropikniku nacionalnih manjina u Šiklošu, projekciji filma Zemljak u Kroatici, danu muzeja u Prisiki, o prijateljstvu Hošiga i Zagrebačke osnovne škole Ante Kovačića, o priredbi Kosi Kosiju i folklorni susret u Šenkovcu s našim bizonjcima. Dani otvorenih vrata ime su serije priredaba kojem Kulturni sportski centar Josip Guja Đuretin nizom zanimljivih i poticajnih sadržaja u znaku tradicije želi približiti svoju ustanovu Hrvatima u Podravini i šire. Projekt suradnje na polju obrazovanja i kulture te njegovanja materinskog jezika između osnovne škole iz Kiseljaka i osnovne škole Mihovil Naković iz Kolnova. Hrvatska samouprava Letinje od 2007. godine priređuje Hrvatski pomorski piknik radi jačanja zajedništva. Ove su se godine u parku Letinskog dvorca Sopori na pikniku okupile družine i kuhale jela, razgovarale, veselile se, baš kako to inače biva na pikniku. U suorganizaciji Hrvatske državne samouprave i zbirke sakralne umjetnosti Hrvata u Mađarskoj 3. je put organizirano zajedničko državno hodočašće mladih, a organizaciji Hrvatske samouprave Budimpešta i udruge Hrvata grada Budimpešte i okolice održan je 27. Hrvatski nogometni turnir In Memoriam Stipan Pančić. U kulturnom dijelu programa nastupila je Hrvatska izvorna folklorna skupina. Poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskog glasnika, pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu svakoga četvrtka. Pozivamo vas i na naš društveni profil i web stranicu s napisima iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Pratite medijske platforme i društveni profil Hrvatskog glasnika. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.